Ja sam Elizabeta Vega, a vi se nalazite na mom Mageli kanalu MC. Sve što ćete ovdje naći temeljeno je na mom osobnom iskustvu i potvrđeno nebrojeno puta u pozitivnim iskustvima drugih ljudi. Kao znanstvenik, filozof, pedagog i istraživač vrlo različitih područja, podijelit ću sa vama moja osobna iskustva, spoznaje do kojih sam došla i dobrobiti koje nose. Ovaj video klip je uvod u naredni video kojega ću objaviti za koji dan, a u kojem ću vam dati jednu bezbolnu, zdravu, učinkovitu, vrlo jednostavnu metodu čišćenja crijeva koju je neophodno napraviti u više slučajeva. Pa tako prije prijelaza na drugu vrstu ishrane, u slučajevima različitih crijevnih problema i poremećaja, jer je doslovce melem za crijeva, melem za iziritirana crijeva i ona sa različitim vrstama dijagnoza. Odgovorit ću vam na pitanje zašto nam je to potrebno, koje su dobrobiti primjene te metode, kada nam je to potrebno i kako primijeniti, vidjet ćemo u idućem videu. Dakle, možemo se pitati od kuda sad pa poplava crijevnih problema, crijevnih oboljenja, mnoštva dijagnoza na temu organa koji je zadužen za naše zdravlje i to bez obzira o starosnoj dobi. Ako se vratimo malo u povijest, do početka industrijske obrane hrane, ljudi su jeli hranu koja je bila prirodno uzgojena bez umjetnih dodataka. Industrijska obrada hrane krenula je sredinom 20. stoljeća, dakle pred nekih 70 godina, i ovo vremensko razdoblje upravo je odgovor na raspon zahvaćenosti različitih starosnih dobi. Ove informacije nećete moći dobiti od, pod navodnicima, liječnika, odnosno od bijelih kuta, niti iz medija. Možda rijetki postoje, ali ja ih ne poznajem. Zovu ih liječnicima, no oni su trgovci farmaceutske industrije. Mnogi od njih su dobri ljudi, ali još uvijek su samo trgovci. Vaša bolest, to valja imati na umu, vaša bolest je njihov mjesečni prihod. A valja zaraditi i mirovinu, zar ne? Sa lijekovima i skalpelom. I što vam daju za hemeroide, opstipaciju, iritabilna crijeva, različite oboljenja upale crijeva, celijakliju? Medikamente s negativnim učincima na neki drugi dio vašeg organizma. Podcrtavam, sve te etikete, odnosno dijagnoze, potrebne su farmaceutskoj industriji kako bi prodala što više svojih proizvoda i učinila vas doživotnim pacijentima i sigurnim izvorom prihoda. Svi ti medikamenti imaju štetne učinke na nešto drugo u vašem organizmu. Tako piše, zar ne? To su nuspojave. Iako se u stvari radi o upaljenosti i ozljedama organa za probavljanje hrane, crijeva. I o tome valja voditi računa, te odgovorno preuzeti brigu o vlastitom zdravlju. Odgovorit ću na prvo pitanje, zašto nam je potrebna higijena čišćenja crijeva? A s tim odgovorom bit će jasniji odgovor na pitanje dobrobiti, a to je naše vlastito zdravlje. Naša crijeva nisu pravolinijska. Dakle, ono što pojedemo probavi se i izađe van bez ostataka. U stvari, vrlo pojednostavljeno, radi se o jednom dugačkom, mekanom, namreškanom i zavojito postavljenom organu. Za nas je ovdje značajan podatak da zbog namreškanosti skoro cijelom svojom dužinom ima nabore, odnosno džepiće, u kojima se zadržavaju komadići industrijskog, neorganskog i neprobavljivog smeća, zalijepe se za stjenku crijeva i nakon duljeg stajanja i truljenja sve ostale hrane dolazi do upaljenosti. Ako se trulež ne istjera van, ovakve upale u crijevima dovode do oštećenja crijeva, iritabilnosti ili dubljih nagrizanja i povreda.
I tu sad bijele kute seciraju ove posljedice dajući im različite imena. To su dijagnoze. A uzrok je većinom samo jedan. U našim crijevima je otrov. Pojednostavljeno, ako naš organizam ne uspije na vrijeme izbaciti uljeza, bit ćemo u problemu. Kao što rekoh, vratit ćemo se malo u povijest, a ovdje ću se poslužiti sa svojim znanstvenim istraživanjem iz 2012. godine. Jedan dio samo ću pročitati. Svijet u kojem živimo sve više poprima tehnologijska obilježja. Ne možemo više bez razno raznih aparata koje svakodnevno koristimo. Ono što unosimo u organizam u obliku hrane, lijekova i ostalog, tehnološki je obrađeno, genski modificirano, a sve s ciljem unapređenja ljudskog zdravlja, smanjenja gladi u svijetu, civilizacijskog napretka. Pa je li to baš tako? Što se to događa u ljudskim zajednicama koje bilježe porast nasilja, kriminala, neprimjerenih ponašanja u različitim oblicima, netrpeljivosti prema drugim živim bićima i zašto je tako? Hrana je kemijski tretirana, postaje nešto što naša crijeva nisu u stanju procesuirati. Mnoštvo različitih aditiva koji se tijekom industrijske obrade dodaju namirnicama nisu organskog porijekla, što je organizam jedino u stanju obraditi i pretvoriti u potrebnu energiju, već anorganski, umjetni dodaci kako bi se proizvodima produžio vijek trajanja, postigla ujednačenost okusa, njena nepokvarljivost je neovisna o godišnjem dobu, moguće ju je dulje vremena skladištiti, a cijena proizvodnje proizvoda postaje niska. Recimo nešto više o aditivima. Prehrambeni aditivi, odnosno fosfati koji se koriste kao emulgatori i emulgatorske soli, dodaju se u proizvode, a njihova namjena je raznolika. Od regulatora kiselosti, stabilizatora, poboljšivača teksture, famoznog glutena, odnosno ljepila koje drži sve na okupu, zgušnjivača, nutrijenata, antimikrobnih tvari, do tvari za omekšavanje vode i svega ostalog. Hrvatski časopis javnog zdravstva iz 2007. godine navodi: raširenost uporabe fosfata u proizvodnji hrane je velika. Koriste se u pekarskim proizvodima, kolačima, mesnim proizvodima, mliječnim proizvodima, proizvodima od voća i povrća, proizvodima od riba, rakova, glavonožaca, proizvodima iz grupe masti, ulja, majoneza, kakao proizvodima, čokoladi, proizvodima sličnim čokoladi, bombonima, bezalkoholnim i alkoholnim pićima, u većini instant proizvoda i još desetak grupa prehrambenih proizvoda sa svim svojim podskupinama. Aditiva, odnosno fosfata, odnosno emulgatorskih soli, imamo gotovo u svakoj prehrambenoj namirnici. Oni proizvodu daju jači okus, boju, oblik i na izgled kvalitetu, no sve više se provode istraživanja koja upućuju na njihovu štetnu ulogu u apsorpciji kalcija u organizmu, magnezija, fosfora, svih ostalih minerala i vitamina. Posljedicu imamo. Kemikalije koje unosimo hranom u organizmu se akumuliraju. Za vrijeme prosječnog životnog vijeka od 70 godina čovjek pojede 6,5 kg godišnje takozvanih pod navodnicima dopuštenih kemikalija i pitanje je što se sa tih 6,5 kg otrova događa u našem organizmu. Govorimo o prekomjernom unosu kemikalija tijekom našeg životnog vijeka, a njihov boravak u organizmu neminovno se odražavaju na organe probavnog sustava, na izgradnju i rad mozga, na živčani sustav, mišiće, kosti i cijelo tijelo. Zaključak. Koje posljedice loše prehrane nosi budućnost i kojim poremećajima ćemo svjedočiti, tek trebamo saznati. Znanstvena zajednica koju čine liječnici, nutricionisti, psiholozi, pedagozi, biolozi, genetičari i svi ostali trebali bi u svom radu promatrati čovjeka holistički, u njegovoj cijelosti, radeći zajedno, ujedinjeni sa zajedničkim ciljem, kvalitetno življenje za zdravog čovjeka. U suprotnom, čovjek će ostati u sjeni nečijeg profita i zarade, igračka u rukama farmaceutske industrije,
kao i način ostvarenja osobnih interesa moćnih korporacija. Vidimo se u idućem videu. Hvala.